Prva crta. Dobar dan poštovani slušatelji, u jutrošnjoj Prvoj crti s vama su Tomislav Mikulin i Miruna Kastratović. Danas ćemo o veteranskom centru, ali kojem, o tome ćete čuti ako ostanete s nama idućih 20 minuta. Prije kojeg smo mjeseca u Prvoj crti prenijeli reportažu sa Dana mentalnog zdravlja u Našicama. Tamo je predstavljena ideja veteranskog centra, malo drugačijeg od onih o kojima često govorimo. Tada je to bila samo ideja, do sada je već dobila i prilično čvrste okvire. Kakav je centar u pitanju i na koji način bi donio dobrobit braniteljima i društvu, objasnit će nam naši današnji gosti. To su u Osječkom studiju psihijatra i psihoterapeut iz bolnice Našice, dr. Božidar Popović, naš već poznati gost. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav svim slušateljicama i slušateljima Hrvatskog radija iz Osijeka. I s nama je autor ideje, branitelj Srećko Karić. Dobar dan i vama. Također pozdrav vama i svim slušateljima Hrvatskog radija. Gospodine Kariću, počet ćemo s vama. Dakle, veteranski centar u Hrvatskoj sad već postoji jedan pojam o kojem svi govore, a da zapravo još ni jednog poštenog centra nemamo. U Lipiku je ministarstvo predstavilo plan jednog centra koji će se otvoriti na proljeće. Branitelji pred ministarstvom u Savskoj smatraju da su oni zapravo pravi veteranski centar već otvorili, gdje ljudi dolaze kad žele nešto reći ili ih nešto muči. Što je to, po čemu bi vaš centar bio drugačiji od ovih ideja? Ovo su dakle dvije različite ideje koje se nude trenutno. Po čemu bi vaša treća bila drugačija od te dvije? Pa evo, zapravo je lijepo da je Ministarstvo branitelja pokrenulo veteranski centar u Lipiku koji je institucionalnog karaktera, zapravo bolnički karakter, gdje bi postojala određena rehabilitacija, ali samo za jedan dio branitelja, jer ipak je to pilot projekt. A s druge strane u Savskoj u šatoru je otvorena, mogli bismo tako reći, svojevrsni veteranski centar kroz nekakvu, osim političko djelovanje, kulturno-umjetničko djelovanje, a mi bismo zapravo ova dva spojili u jedan i oplemenili ga. Znači, ne postoji danas koordinirani način djelovanja na takav način, pa bismo htjeli tu čitavu priču spojiti u jednu i prikazati to javnosti na jedan kvalitetniji način, ali da se ne bavimo politikom. Dobro, znači vaš bi centar, prvo kako je došlo zapravo do te ideje? Nešto smo djelomično pratili kroz emisije, sad je to već doista formulirana priča koju ste čak i predstavljali na nekakvim nivoima. Dakle, možete nam ispričati kako se gradila? Pa uglavnom priča se gradi gotovo 2 do 3 godine unazad, kroz moja djelovanja, kroz predavanja o Domovinskom ratu u Hrvatskoj izvan Hrvatske, a također i od strane doktora Popovića, koji kao psihijatar djeluje ne samo u bolnici u Našicama, nego zapravo u cijeloj Slavoniji i Baranji, i na takav način smo nekakvom koordinacijom i razgovorom došli do ideja s obzirom na naša iskustva istraživanja koje smo do sada skupili svaki sa svoje strane. To smo spojili i shvatili smo da ne postoji takav veteranski centar na tragu veteranskih centara u Americi, znači nešto što je već osmišljeno i da na takav način možemo djelovati. Dakle, moj dio je da se recimo bavim kulturom i umjetnosti, a doktor Popović da se drži svoje struke, naravno psihijatrije, ali ne nužno, nego takav, znači postoji rehabilitacija, jedan dio, ali kroz sport, kroz kulturu, kroz umjetnost i kroz terapije, a s druge strane da postoji kroz discipliniranu aktivnost, upravo posjete izložbe u galerijama, određene kazališne predstave, snimanje filmova, snimanje glazbe i sve, ali da to bude na jednome mjestu. Jer danas sve što branitelji rade dosta porazbacano. Znači imamo braniteljske udruge, koliko ih ima, svaka djeluje u svojoj lokalnoj zajednici, ali imaju i krovne, naravno, braniteljske udruge, ali zašto ne bismo od krovnih braniteljskih udruga uzeli njihove informacije, da ih možemo plasirati javnosti što jače, što dalje i uzimati također priloge od samih branitelja i stvarati od toga jednu kulturu preživljenja. Dobro, taj bi centar znači liječio i tijelo i duh i puni
punio želudac, što bi on sve radio? Apsolutno. Dakle, ono što ovdje, bili, kako smo gostovali na televiziji, dobro je rekla gospođa Marija u veteranima centra, vi ovdje ne ide branitelj ka javnosti, nego ide se ka branitelju. Znači, učimo javnost da se senzibilizira i da shvati problematiku branitelja, a to možemo kroz kulturu i kroz umjetnost. Naravno, mi smo zamislili da to bude centar na jednome mjestu u Zagrebu. Ne mora on krenuti od velikih kvadratura i nekakvog impozantnog izdanja, ali ipak da ima nekakav svoj centar kao što su bili imale i braniteljske udruge, ali da tamo postoji svakodnevno druženje. Što znači da svatko ko ima problematiku, netko dolazi recimo iz Splita u Zagreb rješavati nekakvu svoju situaciju, branitelj ili civilna žrtva, da ih neko tog čovjeka može primiti, da ga može posavjetovati i na kraju da provede taj dan u tome prostoru. To može biti kafić, galerija, knjižnica u kojoj su okupljene sve knjige o Domovinskom ratu, kroz zadnjih 20 godina sve informacije koje su bile o Domovinskom ratu, svi filmovi, sva glazba, znači tematski prikaz Domovinskog rata, ali ne samo rata, nego hrvatskog uspjeha prije rata, za vrijeme i nakon Domovinskog rata, ali Domovinski rat kao okosnica. Veteranski bi centar bila ta okosnica Domovinskog rata, ali on bi govorio o hrvatskom uspjehu. Prošlost, sadašnjost, budućnost i nekako kada uđete u taj centar da se dobro osjećate i da znate da netko tu brine za vas, jer mnogi ljudi, branitelji, civilne žrtve, ne znaju, ako im nije sad dom Zagreb, kamo otići. Oni koji su u Zagrebu zapravo ne znaju gdje bi. Zvati svakodnevno ministarstvo branitelja je opterećujuće i za njih same i njima samima treba jedna tampon zona gdje bi njima treba konkretna informacija. Ovako se ljudi nekad pitaju pitanja koje mogu pronaći na internetu i zato bi veteranski centar poslužio njima da ih jednostavno može uputiti, pa kad idu prema ministarstvu branitelja, možda da veteranski centar zove. S druge strane, civili koji se žele informirati po pitanju Domovinskog rata, da mogu doći u taj centar, obići galeriju u kojoj se nalaze ilustracije, možda stripovi, filmovi, da mogu pogledati na dnevnoj bazi kao u jednome kafiću, da sjednu, popiju čaj i da si pronađu knjigu ili bilo što drugo što bi ih moglo informirati, ali da to nije ništa napadno. Znači njima ponuditi izbor da mogu doći, a da ih niko ne opterećuje sa tom stvari. Smatram da bi to bilo jako važno. Ovaj pristup prema braniteljima, doktore Popoviću, i ova ideja prošlost, sadašnjost, budućnost, to je zapravo nešto što i vi promovirate uporno i sustavno već neko vrijeme. Dakle, očito vaša dosadašnja iskustva, rad na braniteljima, rad na tom pozitivnom aspektu cijele priče o Domovinskom ratu, rad na resursima, a ne na traumi i negativnom, mogu u ovom slučaju pomoći da taj veteranski centar bude nešto, nadamo se, novo i posebnije. Pa naša građanska inicijativa Veteranski centar zapravo je nastala kao plod višegodišnjeg rada u našim malim lokalnim zajednicama i jedno sjedinjenje teorijskog rada i same prakse u lokalnoj zajednici. Glavni naglasak je zapravo taj pomak od pogleda na posttraumatski stres prema posttraumatskom rastu, posttraumatskom uspjehu, otpornosti, dakle pod egidom ono što te ne ubije, to te ojača. Dakle, pokazalo se da u društvima koje su afirmirale snagu, preživljenje, postignuće, uspjeh i rad samih bivših ratnika, sada veterana, kroz svoje druge karijere, ta društva su napredovala i razvijala. Zapravo ideja naglaska na snagama i resursima bivših ratnika, sada veterana, zapravo afirmiraju upravo cjelokupno društvo i omogućuju napredak tom društvu. Ono što se meni čini, evo možda mala digresija u ovom trenutku, vi ste zapravo na neki način kao stručnjak specijalist, recimo da ste u nekakvoj poziciji moći u odnosu na prosječnog branitelja, a vi pristupate njemu kao potpuno ravnopravnoj osobi. Mislim da je to nešto što stvarno, sad bez obzira koja grupacija u društvu, konkretno pričamo o braniteljima, rijetko gdje može doživjeti. Pa moje obrazovanje, moj životni stav i naravno i praksa profesionalna kazuje to da ja sa svoje strane posjedujem ekspertno znanja, ali istovremeno ne i ekspertnost iskustva koje moji pacijenti, veterani nude kao tako. Tako da to je jedan respekt, poštovanje do onoga što je osoba iskusila, doživjela, ono što zna, što može, što želi, što hoće, sjedinjena zajedno sa idejama, praksom
sa stručne strane, jedino na taj način ja vidim jednu zajedničku suradnju i mogućnost boljitka. Ono što zapravo ovaj veteranski centar bude radio, a što isto tako i vi smatrate da treba, a pretpostavljam ćete i pomoći u tome, je da se zapravo čuva ona iskrena emocija koja je jedina još pravo sjećanje, ja bih rekla, mi imamo puno sad već i knjiga i dokumenata, imamo i memorijalni centar Domovinskog rata, dakle puno činjenica je sačuvano o ratu, puno se priča o pravima, o zakonima, ali ta emocija ako nestane, onda će nestati po meni najvrijedniji dio tog sjećanja na rat. Ja se slažem da svi ovi aspekti koje ste naveli imaju svoje značenje i svoju potrebu i kroz pravnu dimenziju, i kroz informaciju, i kroz povijesnu dimenziju. Ono što sa našim radom želimo dati jedan zamah i doprinos upravo tim malim pričama, pozitivnim pričama. Naime, u svom višegodišnjem radu imao sam upravo prilike slušati priče mojih pacijenata, priče preživljenja, njihove snage, na koji način su uspjeli prebroditi svojom snagom, srčanošću, odlučnošću, jakošću i brižnošću prema najbližima svoji, pa čak i prema neprijateljima u pojedinim trenucima, na koji način danas to možemo iskoristiti, tu snagu, za sadašnjost i za našu budućnost. Znači, zapravo možemo reći da smo dosta je bilo, dovoljno dugo, recimo to tako, smo razgovarali o žrtvi, da je vrijeme da se pređe na neke druge pojmove. Pa to je sad zapravo jedna nova paradigma, ako možda nije pretenciozno to tako reći. Dakle, taj jedan pogled od prošlosti i same traume preusmjeriti prema snazi preživljenja, otpornosti prema sadašnjosti i budućnosti na temeljima i na vrijednostima Domovinskog rata s jedne strane, s druge strane omogućiti i ostvariti da te priče zažive i dobiju svoju poziciju i mjesto u svome društvu, a na taj način zapravo gradeći budućnost kroz vidik snage preživljenja i tih pozitivnih emocija zapravo kreiramo kulturu zahvalnosti prema svima onima kojih više nema, ali isto tako i prema svima preživjelima koji su svojim životom, svojim djelovanjem dali nama jako puno. Dobro, hajdemo sad malo banalizirati. Dakle, recimo imamo centar u Zagrebu, u njemu sjedi gospodin Srećko Karić, vi dolazite i radite psihoterapiju ili što? Pa zapravo u jednoj praktičnoj formi to bi moglo biti gostovanja, dakle doprinosi kroz vidik radionica. Naravno ovdje se radi o mogućnosti šireg uključivanja stručnjaka i dakle mogućnosti da svi zajedno participiramo. Kako očekujete da bi branitelji obojica možda mogli reagirati na ovako jedan pristup koji može biti isti, a može biti potpuno drugačiji? Apsolutno smo osjetili bilo braniteljsko da je potrebna takav pomak, jer danas ni branitelj nema disciplinirano djelovanje kroz kulturu ni kroz sport. Znači, ako imamo disciplinirani oblik rekreacije, to vam je već terapija. Ne mora rekreacija znači da odemo na Sljeme svi zajedno. Rekreacija može značiti kulturno uzdizanje, da odemo svi zajedno pogledati neku predstavu. Na taj način i doprinosimo i možda Hrvatskom narodnom kazalištu da svi zajedno odemo na to. Otići pogledati neki film, zašto ne bismo svi zajedno otišli pogledati film broj 55 ili nešto tako slično, to je terapija. I smatram da na takav način to je jedan pozitivan ishod u čemu ne pričamo o ratu, nego pričamo o doprinosima za boljitak hrvatskog društva, a na taj način se i svaki branitelj i civilna žrtva ispunjava. Uz to djelovanje kroz škole, kada smo mi ekipno malo posložili našu priču unutar veteranskog centra i kao ekipa od 5-10 branitelja otišli u jednu srednju školu i svako otišao u predmet povijesti i tamo 45 minuta ispričao hrvatski uspjeh. Znači ne Domovinski rat, jer je to nešto loše. I na takav koordinirani zapravo način djelovanja ne mogu ja to isplanirati kao branitelj, nego nam treba upravo struka, tu je doktor Popović, jer tada to ima pravnu formu. Moramo paziti da ne iskačemo iz okvira i da nismo sada nekako samodostatni pa mislimo da možemo kreirati budućnost, nego ovo kako je doktor Popović rekao, uz psihijatriju imamo jednog kulturologa, imamo jednog ekonoma, imamo tako različite forme koje dolaze kao gosti kako bi branitelju ponudili sadržaj. Znači, veteranski centar bi imao bazu u Zagrebu, ali može otići u Orahovicu, u Našice ako ne postoji baza i svi ti ljudi, 4-5 psihijatar, branitelj, kulturolog, ekonom
i napravi se radionica, usmjeri se i taj dan odemo svi zajedno u kazalište, pogledamo nešto ili gostovanja, da Vukovarac ode u Dubrovnik, a iz Dubrovnika da se ide. Znači ta simbioza, komunikacija građana na uspjehu, smatram da veteranski centar, da niko ni u jednom trenutku od branitelja ne bi rekao da to nešto nije u redu, a s druge strane na ono što je najbitnije da djelujemo prema djeci. Ideja očito ima, radili ste puno na formulaciji ove konkretne ideje. Gdje ste to predstavili i kako ste prošli? Evo, gospodine Kariću. Pa evo, zahvaljujući doktoru Popoviću, ja moram reći da evo upravo doktor Popović je taj koji vodi cijelu priču jer je konstantno koordiniran u glavi kako bi se reklo i čovjek jednostavno gura tu ideju i smatra da je to važno i na takav način i sve planira pomno. Naravno, mi ne možemo sada djelovati na razini države, nego se uvijek kreće od lokalne zajednice, od područja u kojem ste upoznati gdje i radite, tako da gostovanja, mi smo zapravo tek započeli sa radom, iako to već mi gradimo unazad nekoliko godina, ali tek smo sad, možemo reći, djelujemo na terenu kao veteranski centar, građanska inicijativa veteranski centar, tako smo bili u Našicama, gdje je dr. Popović organizirao dan mentalnog zdravlja, pa u sklopu toga programa smo još, kako se kaže, upgrade bili mi sa svojim gostovanjem, nakon toga u Belišću, gdje je bilo i nekoliko promocija 2 knjige, tribina, radionica doktora Popovića i mene i na večer predstavljanje filma Biljane Čakić. Nove najave su Slavonski Brod, najvjerovatnije nešto postoji priča i sa Vinkovcima, možda Velika Gorica. Tu sad trebamo zapravo što je nama potrebno. Nama je potrebno, ne možemo mi zvati ljude i na jedan način reći ovo vam je super, primite nas, nego upravo da budu upoznati kroz vaše gostovanje, kod gostovanja na televiziji, trebamo biti prisutni u mediju sa svojim djelovanjem i načinom rada, pa netko da to prepoznaje, da li su to braniteljske udruge, da li su to neke civilne udruge, škole ili bilo ko drugi, da nas poziva da mi gostujemo. Jer na ovakav način, ako se mi namećemo, neko će odmah može to protumačiti, ovdje su sigurno nekakvi osobni ciljevi. Ono što mi moramo napraviti, mi smo trenutno građanska inicijativa iz jednog vrlo jednostavnog razloga, jer opipavamo teren. Nakon toga može to biti udruga, može biti firma. Sad vidjet ćemo u kojem smjeru to sve skupa ide i da imamo i svoju internet stranicu i da je to sve jasno naznačeno, ali moramo jako pažljivo jer je to osjetljiva tema. Kad pričate o žrtvi, onda je vrlo važno kako ćete nastupiti, da nekoga ne uvrijedite i da se vidi na vama da radite za dobrobit društva, a ne isključivo za sebe. Kada osjetimo sa svih strana da smo stvorili taj glavni okvir, tada krećemo korak dalje, ali ponovno mi sa našim angažmanima možemo doći do jedne razine, ali tada treba odreagirati država, ako ne država, nekakve firme koje bi mogle to sponzorirati. Znači, mi djelujemo koliko možemo, ali sad nije na nama, nismo svemogući, ali opet s druge strane nismo ni mi Bogom dani, pa da sad pa da očekujemo da sad to što mi nudimo je to je to, nego baš moramo ponuditi taj proizvod na jedan način, mogu se tako izraziti, a na nekom drugome da se uhvati za to i da pokušamo liječiti praktički društvo. Dobro, ljudi se okupljaju oko ideje, dakle ako je prepoznaju, oni će se okupiti bez obzira na sve prepreke na tom putu. Vi ste to predstavili, vratit ćemo se iscjeljivanju društva, to ste lijepo rekli. Vi ste to predstavili, dakle, uz pomoć gospodina Marića iz Ureda predsjednika Republike. To je došlo do Ministarstva branitelja, bili ste tamo, predstavili ste projekt. Jesu li ga prepoznali kao dobar i hoće li stati iza njega? Projekt je prepoznat, ministar gospodin Fred Matić je rekao da je to jedna jako dobra ideja, jer nema politike, nema prozivke, pokušavamo nešto stvarno stvoriti. Naravno, nisu nam se javili ovih unazad nekoliko mjeseci, ali kako sam najavio, nismo Bogom dani, pa treba imati strpljenja. Ja ne želim prozivati Ministarstvo branitelja, jer moguće da se dogodi promjene, možda su zatrpani s nekim drugim problemima. Meni je u interesu da mi pronađemo zajednički dijalog. Mi smo tu i dalje otvoreni za tu suradnju, ona se još u ovom trenutku nije dogodila,
Ako se neće ni dogoditi, zanima nas zašto. S druge strane, možda nam i ne treba Ministarstvo branitelja, ni trebamo ići prema uredu predsjednika, možda jednostavno određena sponzorstva bi bila sasvim dovoljna, jer nažalost živimo i u društvu u Hrvatskoj gdje kao i naši sportaši, uzet ću samo Gorana Ivaniševića, na kraju mora otići van da bi ga se priznavalo u Hrvatskoj. Možda i mi sa našim programom moramo otići van da bi nas se priznalo ovdje. Ne znam sad kojim putem ići, nismo ni mi profesionalci i stručnjaci u tome, zato smo se obratili Ministarstvu branitelja jer ipak oni imaju čitav pogon. Znači od onoga ko kreira program, kako pristupiti pre EU fondu za izvlačenje novca, što prolazi u zakonima, što ne prolazi, ja mogu proučavati, doktor Popović može proučavati, ali nama to nije posao. Nama je to volonterski rad. Ja mogu odvojiti 2-3 sata za to, možda 4 dnevno, ali ipak već kad postoji pogon u Ministarstvu branitelja ili uredu predsjednika ili nekom drugom ministarstvu, mi onako samo njima svoj poluproizvod, možemo reći, predložimo, pokažemo im, a oni će ga u konačnici formirati i tada zajedno nastupamo. Mislim da je to jedini način kako možemo izaći i dobiti nekakve krajnje rezultate, a sam taj veteranski centar mislim da bi mogao biti silan, jer u konačnici u ovom trenutku u društvu u kojem živimo nemamo baš neki proizvod koji možemo, ja sad malo banaliziram, koji možemo prodati. Nemamo takav izvoz, nemamo naš turizam, u redu je, ali ono što imamo, što nema cijela Europa, a to je imamo tu silnu žrtvu, imamo Domovinski rat. Rekao sam baš i na televiziji, Židovi su naplatili moralno i materijalno svoju žrtvu zasluženo, a mi imamo upravo takvu jednu mogućnost da prikažemo ne samo našu žrtvu, nego poruke koje proizlaze iz žrtve jednog rata. Možemo prikazati kroz kulturu, umjetnost, kroz određene aktivnosti, prikazati čitavome svijetu i to može biti izvozni proizvod, a ja tu govorim upravo o tome ratnome turizmu, za što isto veteranski centar bi se zalagao. Ratni turizam ne znači da netko sad dolazi do vas i vi obilazite samo prostore gdje se događao rat, nego to znači upravo to, umjetnost uključiti, fotografiju, ilustracije, pjesnike, film, glazbu i strancu prikazati. Naime, evo, kako sam bio nekoliko puta izvan Hrvatske, mi nemamo materijala koji su prevedeni na engleski, njemački, francuski. Niko ne zna o Domovinskom ratu na stranim jezicima. Dovoljno samo ovaj postojeći materijal da se prevede i da se postavi na Amazon.com, na YouTube, na bilo šta sa titlom. Mi smo već napravili jedno veliko lobiranje zapravo i pokazivanje što se dogodilo na ovim prostorima, ali dajemo i edukaciju zapravo cijelome društvu. Evo, doktore Popoviću, s obzirom na puls javnosti i puls i bilo institucija, kako vi vidite da će se dalje razvijati ova situacija s ovim projektom? Pa kao i obično, perspektiva je neizvjesna, sve skupa uranjamo u jedan prostor dajući najvrijednije ono što možemo, što je podržano od strane naše prakse, lokalnoj zajednici i zapravo na neki način osluškujemo, upipovamo upravo taj puls nacionalne, državne razine, institucija kao takvih u vidiku i mogućnosti partnerske suradnje, dijaloga, jer svakako da je jedna podrška svemu ovome što je na ovaj lijep način Srećko govorio, zapravo ostvarujemo nešto potpuno novo, a to je, kako Srećko voli reći, resetiranje, a ja volim govoriti o kulturi zahvalnosti, kulturi preživljenja, kulturi snage i otpornosti. Dobro, vi ste znači svoje zapravo napravili i radite i dalje, a da zaključim tu priču na neki način, a na nekima drugima koji imaju svoje resurse da naprave svoj dio posla kako bi cijela ta priča došla do točke do koje želimo da dođe. Tako je. Dakle, spomenuli smo resetiranje, spomenuli smo vrijednosti, spomenuli smo kulturu zahvalnosti, izlječenje društva. Kakve su šanse da bi se promijenila uopće klima u društvu, da bi se prestalo loptati sa svim vrijednostima, pa tako i sa Domovinskim ratom, svojatati ga i kao da je samo nečiji. Je li ovo put koji vodi prema? Ima li nade da se to promijeni? Pa u jednoj praktičnoj formi Srećko je upravo sada naveo niz razine na kakav praktičan način se može djelovati i primjenjivati. Ono što bih ja možda dodao i istaknuo, dakle po meni veliku važnost i značaj da poput Srećka, ljudi koji su prošli imaju iskustva rata i ja koji nemam iskustva rata,
zapravo smo jedna metafora, jedna simbioza na koji način zajednički djelovati. Dakle, meni se čini da tema Domovinskog rata nije samo tema branitelja, njihovih obitelji, djece, nestalih, poginulih, već je to tema cjelokupnog društva i da je naš zadatak da zapravo djelujemo na ujedinjenju, na informiranju, na pozitivnim pričama, da međusobno umrežujemo, respektiramo